Igore, evo što zapravo reći, sjajna utakmica, Hrvatska je blistala na terenu, na kraju Bjelorusija nije imala apsolutno nikakve šanse. Stvarno bilo je prelijepo igrati. Prvo želim se zahvaliti ovim navijačima, stvarno ovo je prelijepo kao da igramo u Hrvatskoj. Tu je i puno i mojih prijatelja, moje obitelji, tako da jednostavno moramo dati sve od sebe. Da, onako kako smo se dogovorili, hrvatska reprezentacija ovoga puta od prve minute je to ispoštovala. Ono što je trener zacrtao, stvarno moram pohvaliti kako su igrači to sproveli u djelo. Sve njihove glavne snage, njihove glavne karike smo zatvorili na najbolji mogući način sa uletom naprijed. I to je ono kako treba krasiti, što treba krasiti hrvatsku reprezentaciju, dobra ta odbrana, da zatvorimo glavne karike i da zabijamo što više lakih golova kao što je danas bilo. Da, bjeloruska vanjska linija, ako se ne vjerujem, samo 6 pogodaka je zabila, dakle potpuno nemoćna. Pa da, baš taj Kuleš koji igra sa mnom u klubu, on je jedan od nositelja i u Kielcevu. Znamo koliko je opasan ako mu se dozvoli šut, ali to su takvi igrači gdje im ne smijete davati zalet, ne smijete im davati da puno razmišljaju, nego da brze odluke donose. To smo mi danas uradili sa našom 5-1 odbranom i to je urodilo plodom. Koliko će zapravo ovakva dominacija Hrvatske u ovoj utakmici značiti psihološki za cijelu momčad uoči onog drugog kruga? Naravno ne smijemo zaboraviti još jedna utakmica i u ovoj skupini, ali evo koliko to može značiti za taj drugi krug? Pa može značiti puno, stvarno samopouzdanje ekipe se diže. Dug je put do kraja, jednostavno puno je to utakmica još ispred nas. Ja sam za sada stvarno prezadovoljan s obzirom u kakvoj smo situaciji bili prije prvenstva, koliko ključnih igrača uopće nije igralo zadnjih mjesec dana. Ja sam prezadovoljan kako to napreduje, idemo korak po korak, ne smijemo preskakati stepenicu i sljedeću utakmicu moramo ući maksimalno oprezni, ali ne daj Bože na neki način mislim da se i krug može zatvoriti. Moramo ići 100% utakmicu sa Srbijom i pobijediti i stvarno pokazati ko je Hrvatska. Vidjeli smo danas izbornik je uspio odmoriti vas ključnije igrače, oni koji su manje igrali dobili su priliku. Evo kako ste vidjeli njih, neki su stvarno zabljesnuli, Šarac je isto bio odličan u ovom završetku utakmice. Pa imamo mlade snage, stvarno imamo i kad su ušli rekao sam i malom Šarcu i Hrstiću idite na gol, slobodno igrajte, pucajte, iskoristite minutažu, probijte taj led, to su oni učinili. Mislim da imamo stvarno dobrih igrača i evo na kraju nadam se da sa malim Šarcom nije ništa ozbiljno, dobio je neki udarac u koljeno tako da nadam se da će već biti spreman protiv Srbije, također i mali Ramnić i svi igrači, svi su iskoristili svoju minutažu i to je ono što treba Hrvatskoj, svježa krv, mlada i da tako idemo zajedno sa svojom iskustva i mladosti u nove pobjede. Evo još za kraj, dakle već ste spomenuli, čeka nas Srbija u ponedjeljak, utakmica u kojoj pretpostavljam neće biti nimalo opuštanja i tu će se naravno ići po pobjedu. Hrvatska želi zatvoriti ovaj krug s 3 pobjede. Normalno, već sam rekao, Hrvatska podiže svoje samopouzdanje, jednostavno moramo ući maksimalno koncentrirani, ne samo iz razloga toga što nam jako treba pobjeda, jednostavno bez maksimalne koncentracije mogu se desiti neke gluposti, neke povrede koje bi nas mogle udaljiti ne znam koliko dana, mi to sebi ne možemo priuštiti, svaki igrač nam je zlata vrijedan, tako da svaku utakmicu moramo ući maksimalno i 100% angažirano. Super Igore, želimo vam puno sreće, hvala lijepa.